Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, evo danas nešto baš za ljubitelje prirode. Znači, Bačinska jezera. Vidite kako je lijepo. Ovdje idemo od Ploča prema Podaci. Evo, tu sam stao na parkiralištu. Tu gore smo bili na ovom lijevom vrhu. To je Ilijin vrh. Na Riliću i odozgo smo vidjeli ova jezera, tako da evo sad smo ovdje u blizini. Znači danas je pogled na jezera kratak, video sam da vam malo pokažem. Predivne su jezera, sve tamo idu i iza, tamo su kuće i vikendice. Jako, jako lijepo, baš za ljubitelje prirode. Vidite ove male kamp kućice, znači tu ljudi uživaju. Zelena priroda, vjerojatno nije ni vruće, jedino ne znam kako su s komarcima. Uživite, Bačinska jezera. Evo, to je to, ne znam da ste ikad bili ovdje pokraj Ploča, ali evo, ako niste, nadam se da ste uživali. Samo kratko da vidite, u biti to je to, to znači ta jezera. Evo, to bi bilo to za danas, pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.